Na području općine Gradačac djeluje 36 mjesnih zajednica i njihov rad je usmjeren na potrebe i interese lokalnog stanovništva. U pojedinim sredinama rad mjesnih zajednica je bolji za razliku od drugih koje nemaju nikakve uslove za rad. Kako bi unaprijedili rad mjesnih zajednica, Fondacija za razvoj i demokratiju danas je u Gradačcu organizovala javni sastanak građana, predstavnika mjesnih zajednica, lokalnih vlasti, nevladinog sektora i medija sa općinskim načelnikom Edisom Dervišagićem. Razgovaralo se o planovima razvoja općine kroz prizmu građanske inicijative i uloge mjesnih zajednica kao centara direktnog učešća građana u općinskim procesima. Mislim da smo preduzeli određene korake u dobrom pravcu. Dakle, prije svega provedeni su izbori za vijeća mjesnih zajednica, svih 36 novih rukovodstava imamo, svi su u istom mandatu i na taj način vjerujem da smo bitno pokrenuli rad. Ono što sad radimo jeste projekat sa UNDP-om, dakle edukacija mjesnih zajednica, obezbijedili smo određena financijska sredstva za određene kapitalne projekte po mjesnim zajednicama, a u narednom periodu svakako nastojat ćemo da dodatnim financijskim sredstvima poboljšavamo uslove za rad mjesnih zajednica. Nakon ovih izbora u mjesnim zajednicama treba aktivirati u najvećoj mjeri rad samih vijeća mjesnih zajednica i na neki način poboljšati komunikaciju, a najbolje bi bilo da stvorimo onaj savjet mjesnih zajednica koji bi bio koordinaciono tijelo za rad svih tih mjesnih zajednica. Sastanak sa općinskim načelnikom je aktivnost koja se realizuje u okviru projekta Jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini, koji predstavlja zajedničku inicijativu vlada Švicarske i Švedske, a koji provodi razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini.